Pa gledajte, ja ne bih to rekao na taj način, jer ja sam godinama istraživao i pisao o organiziranom kriminalu. Istražujem to naravno još uvijek, ali s obzirom na to da sam slobodni novinar i da se bavim dosta edukacijom novinara i vodim nekoliko regionalnih velikih projekata istraživačkog novinarstva, ja sticajem okolnosti, nisam sad u Hrvatskoj. Dakle, ne bih rekao ni da sam zahvalan zbog toga, niti da mi je žao, ali sam u svakom slučaju zabrinut zbog onog što se u Hrvatskoj događa. Ali evo, nije to jedini recimo primjer što se jučer dogodilo. Godinama su hrvatski novinari meta nekih prijetnja sa ubojstvima, nešto tako. Jesu, međutim, na sreću, do sada se nisu događale takvi slučaje. Dakle, do sada nije bilo ubojstava novinara, bilo je premlaćivanja nekoliko novinara i kolege Miljuša, recimo prije nekoliko mjeseci, kolege Franka iz Novog Lista i njegovog kolege fotoreportera u Hercegovini prije par godina. Bilo je, naravno, raznih prijetnji. Međutim, Hrvatska je zapravo, ako je uopće umjesto praviti bilo kakve komparacije tog tipa, tu, ajmo tako reći, prošla do sada mnogo bolje nego recimo Srbija. Ali naravno to ne opravdava apsolutno nikakvo nasilje ni prema kome, pa tako i prema novinarima. Pa evo ti jučerašnji događaj, govori se da su povezani sa tim organiziranim kriminalom, jer to vi mislite da je istina? Šta vi mislite o tome? Da, ja mislim da je to istina. Naravno, govoriti o detaljima i nagađati nešto bilo bi neozbiljno. Ali s obzirom da sam ja godinama pratio, dakle, i ono što su radili i ljudi koji su zapravo na neki način upleteni, bilo namjerno ili nenamjerno u sve ove događaje i čitao tu kriminalnu scenu, ja sam potpuno siguran da je to stvar koja se tiče organiziranog kriminala. I da je ona isto tako povezana i sa nekim ljudima koji su još uvijek vrlo utjecajni u Hrvatskoj, bez obzira jesu li na vlasti ili pri vlasti ili nisu. I rekao bi da na neki način, koliko to god grubo izgledalo, ne bih biti krivo shvaćeno, ali zapravo sad na naplatu dolaze neki stari dugovi još iz vremena rata i poraća, prvih godina nakon.